Dobro večer, dragi gledatelji, dobrodošli u još jedno Oko svijeta. Prva tema naše današnje emisije bit će čovjek kojeg se često naziva, opisuje ga se kao jednog od najvećih europskih državnika 19. stoljeća. Teško da je Hrvatska ikada prije ili poslije njega imala osobu koja je bila toliko cijenjena izvan granica same Hrvatske, u rečenicu s njim možda stati još jedino Nikola Tesla. Rođen je prije 200 godina, prije 110 godina je umro. Riječ je naravno o Josipu Juriju Strossmayeru, biskupu, teologu, piscu, kulturnom djelatniku i političaru. A u drugom dijelu naše emisije ostavit ćemo par minuta za kulturocid kojeg na području Bliskog istoka provodi zloglasni ISIL. Veliko mi je zadovoljstvo po prvi put u našem studiju pozdraviti povjesničara, inače mog bivšeg profesora srednjoškolskog, gospodina Zdenka Samardžiju. Dobro nam došli. Hvala. Profesore, dobro večer. Dobro večer. Profesore Pecnik, kako bi izgledala kratka biografija Josipa Jurija Strossmayera? Pa i najkraće bi zapravo bilo jako dugo. Ja ću nastaviti telegrafski. Vi ste rekli da je sve, kad smo govorili o Strossmayeru, šta je sve on bio? Zaboravili ste ili izostavili mecena, recimo, jel? Jer taj njegov doprinos upravo kao mecene je jedan od također vrlo značajni za hrvatsku kulturu i za povijest u Hrvatskoj. Ono što je interesantno, zašto ga u ovoj emisiji koja se bavi vanjskom politikom spominjemo, pa to je što je on kao prvo naš Osjećanin. Rođen je 4. veljače 815. godine, umro je 8. travnja 905. godine. Znači, doživio je lijepih 90. godina. I čovjek koji je zapravo bio 60 godina živio u Đakovu, živio, boravio, ali je putovao cijelim svijetom. I 55 godina je bio biskup. Ali zašto političar smatraju ga da je uz Gladstona i Bismarcka zapravo najznačajnija osobnost 19. stoljeća? Mi takve osobe više nismo imali. Vi ste spominjali Nikola Tesla, ali Nikola Tesla u znanosti. Može možda još onda spominjati i neke druge. Ali na području politike, osim kontroverznog Josipa Broza Tita, kojeg ovdje nećemo spominjati, koji je također imao sigurno neki utjecaj i značaj, barem na svjetskom planu, mi takvih osoba nismo imali. Ali u kontekstu znači, ove hrvatske kulture, hrvatske povijesti, on je tu najznačajniji, najprisutniji. To je čovjek koji je zapravo kao čovjek crkve shvatio da zapravo radeći za Hrvatsku, za hrvatski narod, Hrvatsku doživljava kao svoju domovinu, neko je porijeklom bio Austrijanac, njegovi su došli negdje iz okolice Linca 18. stoljeću, jel? Da zapravo Hrvatska mu pruža, hrvatski narod, hrvatska kultura, Hrvatska kao geografski položaj mu pruža fantastičnu mogućnost za ono što je smatrao najbitnijim u svom djelovanju. A to je ono što mi danas zovemo ekumenizam. A to je zapravo znači povezivanje, stvaranje jedinstvene, povezivanje crkve zapravo. Jer oni smatrao da se raskol crkveni najtragičniji odrazi upravo na prostorima Južnih Slavena. Kao čovjek crkve, on je zapravo to želio prevazići, što bi se reklo, prevladati. Jel? I onda je zapravo vidio da Hrvati imaju glagoljicu, zato se zalagao za čirilometodsku tradiciju, pa upravo pod njegovim utjecajem Papa Leon XIII donosi onu encikliku Grande Munus, gdje se zapravo čirilometod proglašavaju za apostolec, zapravo svece katoličke crkve. A time zapravo se otvara prostor prema pravoslavnima, prema Srbima, ali i prema Rusima. Ali on nije bio panslavista, on nije bio Jugoslaven u onom smislu kako se to želi okturirati kao neki politički. Nego to su bile ideje kulturnog prostora, kulturnog povezivanja koji su trebali zapravo stvariti to crkveno povezivanje jedinstvo s tim što bi papa imao naravno primat, ali ne bi bio nepogrešiv. I zato on na Vatikanskom koncilu prvom govori protiv nepogrešivosti pape. Jer smatra da će to biti prepreka za povezivanje sa pravoslavnima. Pravoslavni zadržavaju svoju autokefalnost, svoje liturgije, svoje običaje, ali zapravo crkva se povezuje jer najveća vrijednost jeste povezivanje crkve koja onda daje neki moralni osnov, povijesni, kulturni osnov zapravo i za hrvatski narod i za Europu. Utoliko je on zapravo ne samo teolog, ne samo crkveni čovjek, nego i političar jer on gleda Europu na jedan način kako mi danas imamo Europu u okviru Europske unije. Znači jedna velika povezana civilizacija koja je zasnovana na kršćanskim temeljima. U Lisabonskom u preambuli ili ustavu Europske unije nema tih kršćanskih korijena, to bi Strossmayer bio nesretan, jel? Ali činjenica je da on upravo na tim temeljima vidi Hrvatsku i Europu kao zonu mira, kao zonu prosperiteta. E sad sve ostalo što je radio političar,
koji se sporio sa Jelačićem, Starčevićem, imao je odnos prema Mažuraniću ovakav ili onakav, sukobi sa carem, njegovo školovanje u Pešti, Beču, putovanja po svijetu, veze sa svim viđenim ljudima toga vremena, dopisivanje, korespondencija, jezike koje je znao, veze koje je imao, sve što je osnovao, akademiju. Znači, to je sve nešto što zapravo ne možete i da hoćete ukratko reći, to je naprosto jedna preopširna tema. Ajmo onda od nekog početka. Profesore Samardžija, iako se Strossmayera najčešće predstavlja kao čovjeka crkve i biskupa, područje njegovog interesa bio je i svjetovni život, a neki glavni ciljevi obrazovanje, prosperitet, europeizacija hrvatskog naroda. Kako to objasniti? To su neodvojive stvari za Strossmayera. Naime, Strossmayer od svog klerikalizma, od svojeg temeljnog obrazovanja i svoje temeljne misije, dakle rimokatoličkog svećenika, nije nikada odstupnije, niti je ikad iz tih gabarita izašao. On sve što je radio, radio je kao klerik rimokatoličke crkve, što nema nikakvu negativnu konotaciju, niti je on rimokatoličku crkvu i uopće katolicizam ikome nametao. Njegova je djelatnost, kao što je rekao kolega Pecnik, u mnogim granama znamenita, velika. Međutim, možda bi lakše bilo strpati Strossmayera u neki sustav ako podijelimo njegovu djelatnost na domaću i inozemnu aktivnost s jedne strane, i s druge strane da definiramo što je to domaće, a što je to inozemno. Naime, u vrijeme njegove političke, kulturne, javne djelatnosti hrvatske zemlje nisu ujedinjene. I pod pojmom Hrvatska smatra se Banska Hrvatska, Slavonija i kasnije Vojna Krajina bez Istre, bez Dalmacije, bez Bačke, bez Baranje, bez Međimurja, bez Hrvata u Bosni i ostalih Hrvata koji žive u dijaspori. I ono što je, na što je Strossmayer ukazivao, to je na proces iseljavanja Hrvata. Ispada da neprestano govorimo o hrvatstvu, što je definitivno Strossmayerova druga odrednica, od koje također nije nikada odstupio. I ovaj drugi faktor, dakle Strossmayer u inozemstvu, Strossmayer u drugim kulturama i značenje Strossmayera za ostale južne Slavene, kao recimo Makedonce, Bugare, Srbe. Znači, Strossmayer je jedna kompleksna osoba, višeslojna osoba. Njegovo javno djelovanje se protegnulo na pola stoljeća. U tih pola stoljeća došlo je do mnogih društvenih promjena, od likvidacije feudalnih odnosa do velike agrarne krize, gospodarskih kriza, burnih političkih promjena koje se reflektiraju na njegovu djelatnost i na postupno mijenjanje njegovih stavova. I vratimo se sad na onaj sam početak. Nije nikada odstupio od katoličanstva i Hrvatska je uvijek bila ključna tema njegove djelatnosti. Sve za vjeru i domovinu. Tako je. I prosvjetom. Prosvjetom, da, k slobodi. Slobodi, da. To su dve devize koje su ga zapravo odredile. Ubilježile, da. Da. Hajdemo se malo baciti na političara Strossmayera, koji je živio u izuzetno turbulentnom vremenu nakon revolucije 48. godine i transformiranja Austrijske carevine u dualističku Austro-Ugarsku monarhiju. Hrvatska je ostala na pola puta između Beča i Pešte. Kakvu je ulogu tu odigrao Strossmayer sa svojom narodnom strankom, jer poznato je da je imao jake političke i karizmatične političke protivnike u Anti Starčeviću i Ivanu Mažuraniću?
Pa prije svega treba reći ovako. Za vrijeme studija u Budimpešti, on se upoznao sa idejama Jana Kolara. Idejama ilirizma, otprilike. I to je nešto što ga je zapravo pratilo cijeloga života i on je to vidio kao opet se vraćao na onu priliku da to u korist crkve nekako iskoristi. On je pripadao toj liberalnoj struji unutar crkve, ako možemo tako reći. Naravno, današnji liberalizam nije liberalizam onoga vremena u kojem je živio Strossmayer, ali odnosno na druge, to se vidi recimo, jer sa Pijom IX je bio u čestim nesporazumima i sukobima. Ne zaboravimo da je Pio IX papa bio 32 godine papa, jedan od papa koji su možda najduže bili pape. Ali sa Leonom XIII se vrlo brzo našao i zapravo jako su se dobro razumjeli i koristili međusobno, ako možemo tako reći. Znači, onda, naravno, u Beču, kada djeluje kao dvorski kapelan, kada zapravo, jer ne smijemo zaboraviti na stvar, biskup Kuković je bio taj koji je zapravo njega promovirao, jer je vidio naprosto da ima čovjeka, jednog, ajde recimo, genijalca kojeg naprosto treba staviti u funkciju i naroda, i države, i crkve. Ja? I ovaj kao dvorski kapelan, on je zapravo polako shvatao te odnose na carskom dvoru. Ja? On je završio zavod svetoga Augustina. Tamo je stekao doktorat teologije, jedan od oni koji su bili najperspektivniji. I naravno da je gledajući 48. godinu, revolucionarnu godinu koja se zbiva i u Beču, i u Budimpešti, i u Pragu i tako dalje, vidio zapravo ta strujenja treba nekako ponovo, kažem, iskoristiti za one ideje za koje se on zalagao. 49. godine car Franjo Josip zapravo donosi oktroirani ustav, jel, koji zapravo ništi ono što se počelo stvarati 48. godine i on je nezadovoljan. Tu zapravo počinje s jedne strane njegov sukob sa, vi niste spomenuli Jelačića ili možda jeste, ne znam, Bana Jelačića. Jer Ban Jelačić je bio osoba u kojoj se on duboko divio, duboko cijenio, ali u jednom pismu, ja mislim da je to Račkom, jer Rački je bio njegov alter ego, jel, s kojim je izmjenjivao pisma. Ako sam pogriješio, neće mi zamjeriti, u svakom slučaju to je svojoj korespondenciji. On između ostaloga, ali mislim da to je Rački, govori, kaže, ja imam prema Jelačiću, kaže, jedan ambivalentan odnos. S jedne strane mu se divim, a sutra već nalazim mane, jer Jelačić je bio kontroverzna osoba. On naprosto je htio Hrvatsku staviti u ravnopravan položaj. I tu je zapravo zato se povezivao, znači, iz crkveno-institucionalnih razloga, teoloških razloga, religijskih, ali i političkih razloga sa Slovenima, sa Poljacima, sa Česima. Recimo, ko Čeha on imao izuzetno dobru prođu. Jako dobro je surađivao, ja ću samo spomenuti jedno ime, jer sam istraživao tu korespondenciju sa Ladislavom Rigerom, koja je bila vrlo obimna, gdje zapravo se vidi kako na koji način on učio Čeha, ali zapravo i postaje, kako da kažem, idol mnogim Česima što treba raditi u samoj Češkoj. Što je vrlo značajno, jer pazite, Češka ipak spada u jednu, kad govorimo o slavenskoj sredini, sredina koja zapravo, kaže se za Čehe, da imaju dušu Slovena i rade navike Njemaca. Ali to je jedna sredina koja je kulturno daleko najviša na području slavenstva. Ali znači, oni su našli da od Strossmayera mogu mnogo čemu učiti. Također se povezivao sa Rusima. On je bio svjestan, govori se onda o panslavizmu. Nije bio nikad zagovornik panslavizma. Jel? On je vrlo bio kritičan prema panslavizmu. On je govorio o slavizmu u smislu onoga kako je Juraj Križanić razmatrao sve to. Ali to je bila ipak neka daleka povijest i on je bio svjestan dok apsolutizam vlada u Rusiji. On nema povezivanja crkava, nema veze sa Rusima. Rusi su hegemoni. Oni će raditi ono što rade. Prema tome, Ruse treba neki način prilagoditi, evropeizirati, što bi se reklo. Jel? I zato 1888. godine čestita 900 godina kršćanstva, prijema kršćanstva Kijevskoj Rusiji, odnosno Ruskom caru, što izaziva veliki sukob sa austrougarskim carom. Jel? A on je bio austroslavista. Tu nema nikakvog govora. Jel? Koji mu je rekao, pa tamo imate trupe ruske koje nam prijete, a vi im šaljete čestitke. Nije shvatio ili nije želio shvatiti zašto to Strossmayer radi. Ja? I tada dolazi do nečuvene bjelovarske afere, kada zapravo dolazi do sukoba sa carom, gdje otprilike car poziva Strossmayera da sjedne pored njega, jer tu je biskupsko mjesto, a Strossmayer odgovara ne, tamo gdje ja sjedim, tamo je biskupsko mjesto. Znači, to je samo svojna osoba to može tako reći, pazite caru. Jer nemojmo zaboraviti da u to vrijeme niste mogli postati biskup, kardinal, a da car ne da svoju privolu. Dobro, on kasnije se shvatio je da teško da ikada može postati kardinal, iako mu je bilo ponuđeno mjesto kardinala, ali on je shvatio da zapravo na tromeđi islama, pravoslavlja i katoličanstva treba djelovati. E sad samo još kratko da se vratim na ovo. Tu je zapravo on u Starčeviću i u Mažuriniću imao i saveznike i protivnike. To je išlo kako je
u različitim fazama. Ja? Mnogi koji se bave ozbiljnije povešću nego ja, kažu da je zapravo želio isto što je Strossmayer, samo na, isto što je Starčević, samo na jedan drugčiji način. Ja? A sa Mažurinićem, Banom Pučaninom, koji je zapravo jel prvi Ban Pučanin, on je zapravo vidio, kako da kažem, da je perspektiva Hrvatske u tom federalističkom principu. Ali kad je došlo do Austro-Ugarske nagodbe, kada je zapravo vidio kamo vodi taj odnos prema Ugarskoj, jel, on je zapravo bio zamoljen od cara da ne smeta i da napusti i da ode u Francusku. I tada zapravo dolazi njegovo povlačenje iz politike, one aktivne politike do koje je tada bio i zapravo se preokreće toj jednoj crkvenoj djelatnosti koja je također politika samo na drugi način, drugim sredstvima. Profesor je sad već spomenuo, što vi mislite, zašto je Strossmayer odbio to mjesto zagrebačkog nadbiskupa, odnosno zašto je želio ostati na rubu monarhije gdje se susreću katolička, pravoslavna i muslimanska vjera? Slažem se da to treba raščistiti i o tome treba govoriti. Međutim, ja bih istaknuo još jednom ovo što je kolega Pecnik rekao, njegovu kapacitiranost. S kojom je Strossmayer lakoćom usvajao žive klasične jezike, kako je imao fantastičan uvid u realitet i svoju vlastitu poziciju. Bez takve i kognitivne ili socijalne inteligencije, dakle jedna cjelokupna ličnost koju možemo svrstati u kategoriju genijalnosti, je vidio da svoju djelatnost najlakše i najkvalitetnije može ostvariti na tom mjestu, mjestu đakovačkog biskupa. Naime, sigurno ćemo doći do teme mecenata. To košta. Vrlo jednostavno, odakle sredstva. Strossmayer je, nemojmo zaboraviti, biskup đakovačko-bosanski i srijemski. Kada je srijemska biskupija u posturskom vremenu osnovana, sjedište srijemske biskupije je bilo u Kaptolu, pokraj Požege. I srijemski biskupi imaju veliko, bogato kaptolsko vlastelinstvo koje donosi ekstra prihode. Tih 8 sela na južnim obroncima Papuka su unijeli u đakovačku biskupiju ogromna sredstva od samog ujedinjenja 1773. godine i đakovačka biskupija taj dio koji unosi srijemska biskupija ne dira. Gotovo 100 godina. Ta sredstva, to je materijalna baza Josipa Jurija Strossmayera i Strossmayer kada vidi da u novim uvjetima, tržišnim uvjetima, kaptolsko vlastelinstvo ne donosi takve prihode, Strossmayer ga se rješava i prodaje kaptolsku gospoštiju i dobiva još jednu financijsku injekciju. Strossmayer, dakle, ne samo što ima jasne stavove, ne samo što ima fantastičan uvid u svoju stvarnost, ima i ekonomsku bazu koja mu omogućuje da sve što naumi sve. Neke većinu stvari nije izvršio, ali većinu stvari može izvršiti. Ja bih samo spomenuo jednu rečenicu u nekrologu 905. Čedomir Jakša, književni kritičar toga vremena, dosta poznat, jel? Napisao jednu rečenicu koja se meni usjekla u pamet, koja je meni sjajna. Jel? Govoreći o Strossmayeru, on je rekao, zahvaljujući njemu imamo sve ovo što imamo. Sve nam je dao, i preko njega to zapravo imamo. Ja? Znači, zapravo čovjek koji je bio potpuno posvećen tome da digne Hrvatsku, da ju europeizira. I on je smatrao da je legitimacija hrvatstva ne u nekom populizmu, ne znam, retorici, nego u potvrdi da su to evropske vrijednosti.
Kada hrvatske vrijednosti budu evropske vrijednosti, onda zapravo se može govoriti o tome da je Hrvatska postala dio Europe. Mi još uvijek to nismo. Ja? I toliko je on značajan i toliko mislim da ga treba spomenuti. Još jednu stvar. Nije prvi Osječanin koji se usprotivio caru. Gotovo istovjetne riječi je Josipu II. Uputio Matija Petar Katančić. Jasno, samosvjesno, odredivši caru gdje mu je mjesto. Jer to što je netko rođenjem, to što jest, ni Katančić, ni Strossmayer rođenjem nisu postali to što jesu, nego svojim kapacitetima i ogromnim trudom. Bez obzira na te kapacitete, je li ujedinjavanje katoličke i pravoslavne crkve ipak bio malo preveliki zaloga za jednog čovjeka otprilike 800 godina nakon što je došlo do crvenog crkvenog raskola? Pa to je trajna zadaća crkve i zapadne i istočne zapravo. Ja? Ujedinjenje, bolje bih rekao povezivanje. Povezivanje. Ja? Jer teško da, da će doći ikada do ujedinjenja, ili barem ja ne vidim sada, vidjet ću što se sve dešava. Ja? Dobro, Papa Franjo ukida celibat. Da, da. Dobro, o tom potom. Ali to je, vjerojatno je to put. Vjerojatno, jer pazite, celibat nije dogma. Ja? Zato me, vjerojatno je to put koji će morati krenuti i modernizirati se katolička crkva. Ja sad govorim kao onaj koji nije pripadnik te vjeroispovijesti, prema tome neko će reći šta se ja petljam u to. Ali naprosto mislim da je to put jedne modernizacije koji će morati ići kao prilike kao što pravoslavni imaju. Samo nekih drugih razloga da imate svećenike koji se mogu ženiti, imate kaluđare koji se ne žene. Jel? Jasni su motivi zašto je celibat na dijelu katoličkoj crkvi. On ima nekog svog opravdanja, ali pitanje je da li će to opstati. No, pitali ste za tu njegovu ideju. Pa on je to naprosto vidio kao svoju zadaću, jer je smatrao da je to najveće prokletstvo koje se negativno odražava po hrvatski narod. Jel? I po Slavene kao takve. I da zapravo bez toga, prevladavanja tog problema, neće se zapravo moći ništa bitnije izmijeniti. Da je Strossmayer u pravu, pa imate upravo rat 90. godina na prostorima bivše Jugoslavije. Pa zar on nije potvrda strahova o kojima je govorio Strossmayer? Naravno, ti ratovi nisu bili prije svega vjerski, ali su bili i vjerski ratovi. Između ostalog. Nekoliko rečenica o Strossmayerovoj ostavštini. Strossmayer je poticao kulturu, umjetnost izvan onog prostora u kojem je bio biskup. I to daleko od tog prostora. Dakle, i Hrvatima u Istri, i Hrvatima u Dalmaciji je Strossmayer ne samo dijelio stipendije, nego je i materijalno pomagao, pravno pomagao kad su se našli pojedini Hrvati iz tih regija u problemima. Redovno je stao iza njih i nastojao olakšati njihove probleme. Komunikacija sa Hrvatima u Bačkoj, komunikacija sa Hrvatima u Baranji su njegova je dio ostavštine koja nije materijalna i samo jedna digresivica. Strossmayer je jedan od rijetkih Hrvata koji je imao svoju monografiju još za života. I autori te izvrsne knjige o Strossmayeru nisu u prilici analizirati ovo što mi danas znamo o Strossmayeru. Naime, bezbroj stvari koje je Strossmayer napravio, oni nisu smatrali nečim velikim, nečim važnim. Jer su to bili počeci procesa koji su u kasnijim desetljećima pokazali svoju snagu, koji su pokazali svoju veličinu. Jako je ta Cepelić-Pavićeva monografija zapravo još uvijek najbolja monografija. To je bez konkurencije najbolja monografija o Strossmayeru. Međutim, Strossmayer među Srbima u Srbiji, Strossmayer među Makedoncima, Strossmayer među Bugarima, ali i Strossmayer među Poljacima, Strossmayer među Česima,
To su teme koje našu generaciju čeka. Slovake tamo. Strossmayer, nego doista je on vrlo značajan za emancipaciju Slovaka. Strossmayer, graditelj. Ili Strossmayer, osoba koja je najviše rušila. Strossmayer, da bi sagradio u velebnu katedralu u Đakovu, dao je srušiti srednjovjekovnu Đakovačku katedralu. U konzervatorskom, restauratorskom smislu danas bi ga ocrnili. On je orušio još i branične kule, pa dio zida, pa je najkvalitetnijim arhitektima toga doba dao koncesiju da obnavljaju srednjovjekovne crkve koje su se nakon 100 godina srušile. Herman Bolle je fantastično napravio arkade u Mirogoju, međutim, neke intervencije Bollea na srednjovjekovnim crkvama u Đakovačkoj i Srijemskoj biskupiji su pravi fijasko. To sve spada u ostavštinu koju autori monografije nisu vidjeli. Mi danas neusporedivo više znamo o Strossmayeru nego oni koji su Strossmayera jako dobro poznavali. Da, iako znamo više, još uvijek Josip Juraj Strossmayer u Osijeku nema svoj spomenik. Tek bistu ispred treće gimnazije i tu ćemo sad morati zaključiti ovu temu da bi ostavili koju minutu i za ono što radi ISIL. Nakon razgovora o čovjeku koji je bio ispred svog vremena, razgovarat ćemo ovih još par minuta što nam je ostalo o čovjeku, odnosno o ljudima koji su vjerojatno negdje zaostali u vremenu. Irački grad Mosul, koji je još uvijek u rukama ISIL-a, jedan je od kulturno najbogatijih gradova Bliskog istoka, no u skoroj budućnosti to možda više neće biti tako zbog strašnog kulturocida koji provodi ta zloglasna organizacija. Irina Bokova, predsjednica UNESCO-a, je upozorila da to što se zbiva sada na tom prostoru, jer nije samo Mosul, u Mosulu je recimo uništen grob proroka Jone, spaljene su stari rukopisi, uništava se šiitska kultura, a asirski kršćani su zapravo jezidi, svi su oni zapravo predmet, odnosno objekti iživljavanja i rušenja od strane ISIL-a, odnosno džihadista. Grad Nimrut je sravnjen sa zemljom, ali znamo da je tamo Babilonska kula, nije Babilon, nego tamo Babilonska kula bila postavljena. To je nalazište arheološko koje se smatra najvrednijim arheološkim nalazištem 20. stoljeća. Grad Hatra i tako dalje mogli bi nabrajati. Ali to, nažalost, ništa nije novo u povijesti. Nije ništa novo, to se dešavalo od najezde Mongola, Tatara, pa i ranije, pa do recimo 20. stoljeća gdje ste imali moderne Tatare, moderne Mongole, Sovjetski savez uništava crkve u klasnoj borbi, u želji da taj opijum za narod se istjera, pa crkve pretvara u skladišta, čak pretvara crkve paradoksa u vrijeme Sovjetskog saveza u muzeje ateizma. I takve stvari. Kulturna revolucija u Kini, Phnom Penh, Hitler, ali ne treba ići samo daleko. Treba pogledati možda i malo kod nas preko što se zbiva i u našem prostoru, pa da vidimo da recimo se malo posjetimo tih naših priča o ćirilici i tako dalje. To je sve jedan kontekst te priče. Dobro, to, naravno, to, ostanimo na vanjskoj politici. Ja znam da se o tome ne voli razmišljati, ali to je činjenica. No, ali naravno u jednom drugom kontekstu. Ali bitno je to da je ta gospođa Bokova, koja je inače kandidat za generalnog tajnika, budućega Ujedinjenih nacija, rekla da zapravo onaj tko ne poštuje Ženevsku konvenciju. Ženevska konvencija izričito kaže da svaka okupacijska vojska mora poštovati kulturnu spomeničku baštinu, jer ona nije religijska, ona je povijesna. A ISIL-ovci govore, ne, mi to moramo rušiti jer to su lažni idoli, mi se nećemo klanjati lažnim idolima. I ako je prorok Muhammed očistio Meku od tih lažnih idola, mi želimo da očistimo naš prostor od tih lažnih idola. Kako čiste? Uništavaju ili raspračavaju i prodaju da bi mogli doći do sredstava. I to je nešto što je užas koji se dešava pred našim očima i kojeg očigledno previše nikoga ne brine, osim na verbalnoj razini. Kako vi, profesore, to objašnjavate? Protivljanje idolopoklonstvu, zatiranje identiteta ili nešto treće? Povijest nam prikazuje samo predmete zgražanja.
I zapravo je cijela povijest destrukcije. Tako da ovi događaji na Bliskom istoku nisu ništa zacementirani u prošlosti. Oni su stvarnost. Stvarnost koja prati ljudski rod. Samo jedna digresija, ne mogu ne izreći, ali nije Strossmayer bio ispred svog vremena. Mislim da je Strossmayer itekako bio ukomponiran u svoje vrijeme. Baš zato što je bio ukomponiran u svoje vrijeme, bio je velik. Niti su destrukcije na Bliskom istoku stvar prošlosti, niti su zaostali. To se jednostavno događa. Ljudska vrsta stvara bezbroj odnosa, društvenih odnosa, odnosa među pojedincima, mijenjaju se stavovi, a jedan od društvenih odnosa je destrukcija prema materijalnoj i nematerijalnoj baštini onih koji su živjeli na tom području. I pozitivno, oni su svjesni jedne stvari, i džihadisti, kao i svi ostali osvajači tog tipa, znači koji zapravo čine jedan kulturocid, genocid, šta god, jer to je sve povezano. Onaj tko uništi prošlost, zapravo može kontrolirati budućnost. I to je smisao. To je zadaća. Da? Možda onda bolje ne podizati spomenike. Hvala vam lijepo. Dragi gosti, moramo završiti, nažalost. Vrijeme nam je iscurilo. Hvala vam lijepo na sudjelovanju. Hvala i vama, dragi gledatelji. Budite s nama, naravno, točno za jedan dan. Lijep pozdrav i laku noć.